Naša priča počinje tako što jedna dama uključuje kameru i predstavlja se kao Ava Robin. Priča o tome kako su joj prije 3 godine preminuli roditelji i tugovanje joj ne postaje lakše. Dakle, ona želi da uradi nešto sa svojim životom, nešto novo. Ava kupuje kombi i putuje po Sjedinjenim Državama. Vidimo je kako se zabavlja putujući na različita mjesta. Postala je ono što je poznato kao influencer koji živi u kombiju, neko ko živi svoj život na putu, a kombi joj pruža većinu skloništa. Kao da su njeni gledaoci tu sa njom, idu zajedno u uzbudljivu vožnju. Kada dođe vrijeme za spavanje, Ava također spava u svom kombiju. Vidimo je kako dobija komentare uživa o svom tekućem životu u kombiju. Njeni fanovi je znaju kao kombi djevojka. Ubrzo, međutim, vidimo da Ava nestaje, zbog čega njeni fanovi prave video snimke u kojima nagađaju gdje je otišla. Jedne noći, njen kombi je parkiran pored puta. Do njega se zaustavlja kamion iz kojeg izlazi muškarac da osvijetli svojom baterijskom lampom Evu koja krvari u kombiju. On joj drži lice, pita da li ga čuje. Njen jedini odgovor je da otvori oči prije nego što vrisne od straha. Vrijeme prolazi, Ava snima video u kojem svojim pratiocima govori da je nije bilo nekoliko mjeseci. Međutim, ona se sada vratila kupivši kolibu u šumi. Prema njenim riječima, razlog zbog kojeg je nestala nekoliko mjeseci je to što je pregazila Jelena na putu. Kamion koji smo vidjeli ranije se zaustavlja, noseći njen kombi koji je Avi dao novi život. Saznajemo da joj je čovjek koji je vozio kamion pomagao u posljednjih nekoliko mjeseci. Nakon toga, ona ulazi u svoju novostečenu kolibu da počne da je snima. Mjesto je otrcano, ali ona ima vremena da ga popravi. Da ne spominjemo novac koji je zaradila od svih njenih pretplatnika pomoći će i u renoviranju. Sljedeća scena prikazuje Avu kako se snima ispred svoje kolibe. Ona kaže da se osjeća kao da počinje od nule. Nije imala dom otkako su joj roditelji preminuli. Stoga se mlada dama zahvaljuje svojim fanovima, njih preko 600.000. Više nije djevojka iz kombija, Ava sebi daje novu titulu djevojke iz kolibe. Kada je ovaj novi video postavljen, gledamo osobu koja posmatra nekog koga ne vidimo. Ova osoba ima neke njene fotografije zakačene na zidu. Naša pažnja je tada skrenuta na sjekiru koja tamo leži iz nekog razloga, što vrlo vjerovatno nije dobro. Kada spava noću, vidimo rupu na plafonu iznad nje. Ujutro, Avin kompjuter pušta video snimke ljudi koji su srećni što se vratilo. Vidimo je kako sama radi sve kućne poslove u svojoj novoj kolibi. Ona također uhvati miša kojeg oslobađa napolju. Gospođa čak sječe drva, a niko nije tu da joj pomogne. Za promjenu pejzaža možemo da je vidimo kako se vozi zarđalim biciklom u grad. Zatim čovjek koji sjedi u svom vozilu gleda video snimke Avinih obožavalaca koji govore o njoj. Neki su razočarani što bi mogla da napusti svoj život u kombiju. Ava svojim pratiocima kaže da se zaljubila u svoju kolibu i da se osjeća kao da živi u jednostavnijim vremenima. Posjećuje svog prijatelja Kelena, onu koji joj je pomogao oko kombija. Ona je tamo kratko, a zatim odlazi hodajući. Svojim gledaocima kaže da misli da je Kelen privlačan. Gledajući u kameru slučajno naleti na čovjeka. Ispostavlja se da je ovaj čovjek neko koga ona poznaje. On je doktor Dovset, doktor koji je brinuo o njoj nakon nesreće sa Jelenom. Podsjeća je da posjeti njegovu kancelariju sljedeće nedjelje da vidi kako je. Poslije vidimo kako neznanac gleda Avin novi video iz kojeg vidi kako se zove mjesto. I on vozi kombi, baš kao što je Ava radila u prošlosti. Možda je i on influencer ili neko ko voli da gleda takve video snimke. Dok Ava počinje da snima novi video, čuje svoje ime. Ova jeziva pojava je podstakne da viče, izjavljujući da ima suzavac. Nakon toga, ona hoda mostom, a ispod snimi nešto čudno. U tom trenutku se sjeti kako je udarila Jelena. Zbog toga joj se pomalo vrti u glavi. Kada dođe dolje, vidi spomenik posvećen dami po imenu Hannah Granger. Ava pita svoje fanove šta misle da joj se moglo dogoditi. Na Avino iznenađenje, dama iza nje odmah odgovara na to pitanje. Ona otkriva da je Hannah skočila u vodu sa blokom od betona oko struka. Gospođa se ubrzo predstavlja kao Trina, a pretpostavlja da je Ava influencerka. Saznajemo da je vlasnica bara Mystic Fox i savjetuje Avu da svrati ponekad. Dok su oboje u Trininom vozilu, Ava priča kako su joj pretplatnici sve i kako ne može da ih iznevjeri. Po njihovom dolasku u Avinu kolibu, Trina izražava svoje oduševljenje njenim domom. Saznajemo da je ovdje nekada živjela Hannah Granger. Noću, Ava prenosi sesiju pitanja i odgovora sa svojim obožavaocima. Jedan od njih je pita kada će se vratiti na put. Ona iskreno odgovara da se to neće desiti uskoro. Ona otkriva da joj je ljekar rekao da će proći oko 3 mjeseca dok ponovo ne bude mogla da vozi.
Odjednom, neke knjige se pomjeraju na polici iza nje. Ava to vidi na svojoj kameri. Kada ih skloni, ona otkriva miša, koji je vjerovatno taj koji je pomjerao knjige. Ava stavlja malo stvorenje u teglu da ga odnese na drugo mjesto. Kasnije napušta krevet i odlazi u šupu. Ona vidi da nije zaključano i nije dobro obezbijeđeno. Odjednom, neko ponovo doziva njeno ime. Njen alarm se oglasio i budi je. Ona odmah odlazi u šupu i vidi da je zaključana, za razliku od njenog sna. U međuvremenu vidimo stranca kako prilazi Avinom agentu za nekretnine da je pita šta je nedavno prodala. Želi da vidi neke kolibe da bi stekao osjećaj tržišta. Poslije se vozi pored kolibe da provjeri ko tamo živi. Vidjevši da Ava ne živi tu, odmah odlazi. Dok on nastavlja da vozi, Ava prolazi pored njega na svom biciklu. Ovaj srećni trenutak ga tjera da okrene svoj kombi da bi je pratio. Iako je srećan što je pronašao, on također nema sreće jer mu vozač iza njega trubi. Zbog toga je primoran da se odveze. Osoba u tom drugom autu je Kellen, koji nudi Avi prijevoz. Međutim, ona ljubazno odbija ponudu. Poslije kratkog vremena, ona ulazi u radnju da nešto kupi. Izašavši iz nje, vidi da je zadnja guma na njenom biciklu sada izduvana. Stoga, ona posjećuje Kellena da bi je napumpala. Međutim, ona mora da otkaže svoj plan da se odveze kući jer joj se vrti u glavi. Ona na kraju ipak prihvata vožnju od Kellena. Tada vidimo stranca kako ih posmatra iz daljine, držeći sjekiru koju smo prethodno vidjeli. To nas tjera da se zapitamo zašto je zainteresovan za Avu i kakve bi mu namjere mogle biti. Kada stignu u njenu kolibu, ona mu priča uznemirujuću priču. Ona govori o jednom momku koji je stalno dolazio na njene sastanke obožavatelja širom zemlje. Probudila se kada je pokušavao da joj upadne u kombi sa lisicama. Prema njenim riječima, osjećalo se kao noćna mora. Umiješala se čak i policija. Nakon što mu je ovo rekla, Ava odlazi bez davanja detalja o posljedicama. Kasnije, dok on postavlja novu rezu na njenu šupu, ona ga pita da li je čuo za Hanu. Obavještava je da svi tamo, uključujući i njega, znaju za Hanu. Međutim, nije znao da je Hana živjela u Avinoj kolibi. Ava je radoznala oko djevojke čiji je život prerano prekinut. Kasnije zajedno šetaju po mostu. Kellen objašnjava da su ljudi mislili da je Hana vještica i priča o još nekoliko stvari prije nego što odi. Ubrzo, Ava vidi kravu u blizini svoje kolibe i pita je da li se izgubila. Dok je posmatra, podsjeća je na jelena jer su glave obje životinje donekle slične. U svom domu, Ava se zamalo spotakne u dasku koja strči. Ona zna da bi to trebalo da popravi, inače bi se sljedeći put mogla završiti na podu. Nakon toga, Ava emituje novu emisiju napolju i vidimo da je Kellen gleda. Ona ga pominje dio u kojem joj je pričao o Hani. Ava se pita zašto bi Hana uradila to što je uradila. Također misle da bi možda njen duh još uvijek mogao da bude prisutan. Osim Kellena, misteriozni stranac također gleda novi video pored svog kombija. Noću opet neko doziva Avu. Kada ode u šumu, tamo vidi zombija. Kad se okrene, već stoji iza nje. Onda se ona budi. Tokom dana, ona istražuje Hanu na internetu. Dok ona to radi, knjiga ponovo ispada sa police. Ovog puta, to se ne dešava samo jednom. Ava provjerava šta se dešava. Dok ona uklanja knjige, očekujući da vidi da li ih miš ruši, posmatramo duh zombija koji stoji iza nje. Kada se okrene, duh nestaje. Sutradan je napolju probudi muškarac jer je zaspala ispred logorske vatre. On je šerif koji joj kaže da je primio njen poziv u vezi sa kravom. Razlog su kojoti koji su umalo raskomadali životinju. Prebacivši se na nešto mnogo prijatnije, šerif joj dočekuje dobrodošlicu u komšiluk. U njenoj kabini Avin laptop ponovo pušta video snimke obožavalaca, dok je ona zauzeta drugim stvarima. Jedna obožavateljica kaže da joj nedostaje Ava iz prošlosti. Ona moli da se vrati. Vidimo da se sada bori sa stresom. Njene misli nisu tamo gdje su bile. U ordinaciji svog ljekara kaže da ima vizije. Čovjek joj kaže da halucinacije nisu rijetke poslije povrede glavi. Savjetuje joj da dobro spava. Kada ode, stranac je posmatra. Zatim ulazi u Mystic Fox, gdje se Trina brzo pobrine za nju. Stranac također odlučuje da uđe u bar. On sjedi na dobroj udaljenosti od nje. Ava je na internetu, traži informacije o Hani. Zatim je Trina obavještava da neće pronaći ništa o Hani. Ipak, na sreću, kaže da bi mogla nekako da joj pomogne. Na drugom mjestu u baru, Trina stavlja kutiju novina da bi se Ava zabavila kopajući po njima. Stranac nailazi da posmatra kako ih provjerava. On čak i ne pokušava da se ponaša prikriveno. Ono što Ava saznaje su neke informacije o Haninom bratu, Elijah. Vraćajući se Trini, kaže da je dobila više pitanja nego odgovora. Trina misli da je Hana možda bila gurnuta zato što su vještice bile gurnute na isti način u prošlosti.
Također kaže da su Grangeri bili moćna i bogata porodica. Pošto je Ava spominula da je sanjala Hanu, Trina joj daruje tablu za prizivanje duhova. Dok se udaljava sa tim, nailazi na čovjeka koji je stalno prati. Ponaša se pristojno prema dami, čak kaže da je to njegova greška. U neko drugo vrijeme, Ava emituje još jedan video na kojem govori o Hani. Čini se da je njen kanal prešao od toga da je bila djevojka iz kombija u nešto potpuno nepovezano s tim. Gledajući prenos, stranac saznaje kuda ide. Vidjevši Avu kako vozi bicikl, on je prati svojim kombijem. Vidimo je kako hoda po groblju, tražeći Hanin grob dok ga ne pronađe. U međuvremenu, stranac udara sjekirom, ali ne u Avu, koristi ga da razbije bravu na njenoj šupi. Izgleda da je nije pratio ovaj put. Saznajemo da je Avin kombi unutar šupi. Vrativši se na Avu, Kjelen je odveze kući. Tokom vožnje, ona ga obavještava da stalno viđa Hanu. Stranac pregleda Avin kombi. U ovom trenutku još uvijek ne znamo koji je njegov motiv da to uradi. On je čovjek obavijen velom misterije. On sjedi na vozačevom mjestu i ubrzo čuje Avu kako se vraća sa Kjelenom. Djevojka primjećuje da joj je neko polomio bravu. Budući da je hrabar čovjek, Kjelen gleda unutra da vidi da li je neko tamo. Nažalost, on ne vrši temeljnu pretragu. On samo zaviri bez obilaska vozila ili provjere unutra. Da je to uradio, stranac bi bio uhvaćen. Noću, par sjedi napolju za stolom sa upaljenim svijećama. Ava donosi kameru da ih snimi. Ona kaže Kjelenu da misle da Hana pokušava da joj nešto kaže. Ona također misli da je njen brat bio osumnjičen. Onda počinju da rade ono što je Ava zacrtala, koristeći tablu za prizivanje duhova. Zatvorenih očiju pita Hanu da li je tamo. Ona traži da joj se da znak zbog čega se tabla pomjera. Ispisuje riječ kriv. Kada pita duha ko je kriv, ne dobija više odgovora. Nakon toga, Ava zaključuje da je Hana ubijena. U kolibi, Kjelen joj kaže da se odmori od ovog mjesta, ali ona insistira da je ovo sada njen dom. Također mu se zahvaljuje što joj je pomogao prije nekoliko mjeseci. Saznajemo da ne može da se sjeti tačno šta joj se dogodilo tokom sudara sa Jelenom. Šta više, ona vjeruje da se to moglo dogoditi s razlogom. Na kraju krajeva, to ju je dovelo do ove tačke u kojoj osim što je upoznala Kjelena, ima i kolibu. On se nasmije kada to čuje. Ne treba dugo da ovaj razgovor preraste u njihovo ljubljenje. Međutim, to jedva traje jer Ava iznenada ugleda nekoga iza prozora koji ih posmatra. Ona viče, govoreći Kjelenu o onome što je vidjela nekoliko puta dok on konačno ne izađe da istraži. Ponovo ulazi u šupu da tamo pretraži, ali tamo i dalje nikoga ne nalazi. To je zato što se stranac sada krije iza drveta. Vraćajući se Avi, Kjelen je podsjeća da ponekad primjećuje Hanu. To znači da možda nije vidjela pravu osobu iza prozora. Natjerao je da legne na kauč dok on ostaje da čuva stražu. Ujutro, dok Ava pije, vidimo nekoga na plafonu ko bi mogao biti Hanin duh. U međuvremenu, Kjelen radi na njenom kombiju. Parče kose pada pored njega i on ga zbunjeno podiže. Ava se tada suočava sa njim, zahtijevajući da zna zašto popravlja njen kombi. Ona se vrijeđa što to radi jer ona izgleda kao da je zahtjevna, pa viče na njega da odi. Vraća se u svoju kabinu, gdje ponovo staje na tu labavu podnu dasku. To joj smeta do te mjere da je ruši sjekirom, zbog čega pronalazi kutiju koja je tamo bila skrivena. Ava je otvara da pogleda stvari koje se nalaze u njoj. Ubrzo stiže Trina, koju je Ava sigurno pozvala. Ona posmatra neke od predmeta, obrazujući našeg glavnog lika o njihovom značaju. Nakon toga, izlažu neke tarot karte, a Trina kaže Avi da postavi pitanje. Pitanje koje postavlja je koje je povrijedio Hanu na mostu. Uz to, Trina izlaže 6 karata. Ona kaže da se prvi odnosi na temu Avinog pitanja. Preokrenuta, ta karta je princeza. To znači da je subjekat Hana mlada dama. To je tačno, jer je Hana imala nešto manje od 20 godina. Druga karta se odnosi na pitaoca, a to je Ava. Ta karta je đavo i plaši Avu. Ipak, Trina je uvjerava da su karte simbolične, a ne bukvalne. Poslije prevrtanja još 3 karte, posljednje je obješen čovjek. To bi moglo značiti kao čin pomirenja. Uz sve karte koje su otkrivene i o kojima se razgovaralo, Trina kaže da ovo čitanje otkriva da Hana nije bila ni gurnuta ni da je dobrovoljno pala. Ona kaže da šta god Ava osjeća nije poteklo iz kolibije. Avi se ne sviđaju informacije koje su joj date. Nakon još malog razgovora, ona počinje da optužuje Trinu da pokriva one koji su odgovorni za Haninu smrt. Čak je i pita koliko je plaćena da to uradi. Opremivši se sjekirom, naređuje Trini da ode. Ponovo sama, Ava udara sjekirom u tarot kartu zbog prijezira prema onome što su joj karte govorile. Vraća se do slomljene podne daske i vadi na podu cedulju koju je ranije propustila. Piše, kriv je. Ova poruka je postiče da uđe u svoj kombi i odveze se u bolnicu da vidi Elijahu.
Čovjek koji je vodi da vidi Haninog brata upozorava je da je Elijah već kao biljka. Prilazeći hendikepiranom čovjeku, Ava vidi da član osoblja nije lagao. Pozdravlja Elijahu, govoreći mu da želi da priča o njegovoj sestri. Umjesto da progovori, muškarac je uhvati za ruku. Stalno ponavlja riječ kriv. Nakon te razočaravajuće interakcije, Ava se vraća u svoj kombi da ode. Dok to radi, ona emituje još jedan video. Ona govori o tome što je Elijah govorio i kako je to bilo u skladu sa onim što je tabla za prizivanje duhova navela sinoć. Stranac gleda njen prijenos i odlučuje da posjeti njenu kolibu. Ava ponovo čuje svoje ime koje je dozivao duh Hani. Zbog nepromišljene vožnje, šerif je zaustavlja. U kabini, stranac pronalazi njen laptop zajedno sa sveskom. Ava primjećuje da šerif ima ime Granger na pločici sa imenom. Ona pita da li je iz porodice Granger, na šta on ne odgovara. Kada on ode, ona se osjeća kao da nešto nije u redu. U međuvremenu, stranac se prijavljuje u njen laptop. On radi nešto na tome prije nego što vidi Avu kako stiže sa svojim kombijem. Ona ulazi u svoj dom da sjedne blizu svog laptopa, ali onda je iznenađena kada ugleda čovjeka ispred sebe. On je uvjerava da je neće povrijediti, ali napominje i da zna šta je uradila. Kada on priča, ona ponovo dobija uznemirujuće vizije. Ona je primorana da poprska ulje za suzavcem. Ona također hvata svoju sjekiru i počinje da zamahuje prema njemu. Srećom po njega, pobjegao je. Kellen tada vidi Avu kako se negdje vozi. On uspijeva da je sustigne kada se parkira u blizini. Ona ga obavještava da joj je uhodnik provalio u kolibu. Ona je u izbezumljenom stanju, viče da želi da razgovara sa šerifom. Čini se kao da ona vjeruje da šerif zna nešto važno, a on to krije. Ipak, iz nekog razloga, Kellen joj savjetuje da ne razgovara sa njim. Zabrinut, otkriva da je pronašao nešto ispod njenog kombija, što je kosa iz ranije scene. U tom trenutku Ava vidi stranca kako ulazi u svoj kombi. Nakon što ga je pokazala Kellenu i objasnila mu da je on uhodi, Kellen kreće za njim. Prati čovjeka u njegovom kamionu. Prolaze i pored parkiranog šerifa koji se pridružuje potjeri. Na kraju, drvo koje leži na putu sprečava čovjeka u kombiju da ide dalje. Izlazi i odmah biva napadnut od strane Kellena. Vrativši se u svoju kolibu, Ava streamuje, objašnjavajući da misle da je grad protiv nje. Ona pominje da je šerif iz klana Granger. Ona je uplašena, upoređujući kako se sada osjeća sa onim što se Hana osjećala. Šerif prilazi Kellenu, govoreći mu da prestane da tuče stranca. Kellen objašnjava da je taj čovjek Avin progonitelj. Kada otvore zadnji dio njegovog kombija, vide sjekiru, zajedno sa Avinim fotografijama. Zato šerif hapsi progonitelja. Sjedeći na zadnjem sjedištu, kaže šerifu da je pratio zlu damu nedjeljama. Naravno, misli na Avu. Konačno otkriva svoju svrhu uhođenja. Prema njegovim riječima, djevojka iz kolibe je ubila njegovu čerku, što je prilično velika optužba. Šerif će sigurno tražiti dokaz za to zanimljivo, stranac kaže da je dokaz kombi. Stoga, šerif stiže u Avinu kolibu da sredi ovaj nered. On kuca na njena vrata, dajući dami do znanja da je to on Ava mu ne odgovara, uprkos tome što je čula čovjeka. Dok strpljivo provjerava imanje, Ava iznenada napada šerifa, udarajući ga sjekirom. Stranac je svjedok ove brutalnosti na zadnjem sjedištu, zbog čega je vrisnuo od straha. Zatim, Ava prelazi u sobu sa rupom u plafonu, samo da bi vidjela duh Hane kako je gleda. Hanin jezivi izgled uspijeva da je uplaši. Nakon toga, Ava skoro isteče iz kabine i vidi da je Kellen stigao. Ona grli jedinu osobu koja je na njenoj strani, govoreći da Hana pokušava da je eliminiše. Kada uđe u kabinu, Kellen joj kaže da halucinira. Da bi se odbranila, ona mu daje poruku koju je našla na podu, pitajući je da li je i to halucinacija. Nakon kratkog vremena, Kellen pronalazi njenu svesku koja je slučajno prožeta rukom ispisanom porukom, a piše kriva je. Tamo je iscijepana stranica koja Kellenu omogućava da poveže bilješku koju mu je dala Ava. Ava zgrabi svoju sjekiru, govoreći Kellenu da ga je uhvatila. Želi da zna na koga ona misli, ali ona ne daje direktan odgovor. Dobija odgovor kada pogleda kroz prozor. On je svjedok kako šerif pati na zemlji. Kada pokuša da izađe kroz vrata, Kellenu je Ava odsjekla prste. Ostavljena sama bez ikome da vjeruje, ona izjuri iz kolibije. Kellen izlazi da oslobodi stranca kome šerif zatim skida lisice. On je jedini nepovrijeđeni čovjek među njima. Prije nego što krene za ludom Avom, on koristi šerifov radio da pozove pomoć. U međuvremenu, Ava bježi u šumu gdje se uplaši Haninog duha. Ona stiže do mosta i viče Hani, pitajući šta duh želi od nje. Onaj ko odgovori, Avi je stranac, rekavši da želi istinu. Ona želi da skoči jer misli da on pokušava da joj oduzme život. Međutim, to niko ne pokušava, objašnjava čovjek.
Sve što želi od nje je da zna da li se sjeća njegove ćerki Jackie. U tom trenutku krećemo u prošlost. Čovjekova ćerka sjedi u kombiju pored puta. Razgovara s njim na video pozivu kako bi joj rekao da će njen kamion za Vuču uskoro stići. Kao jedan od njenih obožavatelja, Jackie je veoma srećna što je nedavno upoznala Avu. Ona misli da vidi kamion za Vuču kako dolazi, pa izlazi iz svog kombija. Umjesto kamiona, to je bezobzirna Ava koja vozi svoj kombi. Slučajno je udarila u Jackie. Njen jadni otac je primoran da prisustvuje tom strašnom događaju koji je promijenio njegov život. U sadašnjosti, Ava kaže čovjeku da je udarila Jelena, ali on joj kaže da je to bila njegova ćerka koju je Ava zaklala. Ovo podstiče Avin um da joj pruži istinito osjećanje onoga što se dogodilo. Ava izlazi iz svog kombija i vidi teško povrijeđenu Jackie kako puzi po zemlji. Tu se zadesio i Jelen. Ovaj užasan trenutak šteti Avinoj psihi. Čini se da nikada nije mogla da prihvati da je nekome oduzela život, pa joj se stalno sjeća Jelena i ništa drugog. Iz sjećanja, naša glavna junakinja vrišti od užasa izazvanom njenom spoznajom toga što je uradila. Sada još više želi da skoči sa mosta, ali Jackin otac je spasala. Posljednja scena prikazuje Avu u drugoj sobi. Ponaša se kao da snima video za svoje pretplatnike. U tom trenutku čujemo kako doktorka kaže da ima stanje koje se zove paratraumatska disocijacija. Mjesto koje sada zauzima je ćelija u duševnoj bolnici. Doktor ne zna koliko će dugo biti zarobljena u ovom sjećanju. Vidimo Avu kako gleda po svojoj sobi, sa nedostatkom razumijevanja gdje se nalazi. Duh Jackie, ne Hane, je tamo u sobi sa njom. Jackie doziva njeno ime, ali poremećena dama se samo smješka u vazduh gdje bi se nalazila kamera.